večeras je sa nama kao i svih ovih večeri, čitavih ovih više od mjesec dana, naš predsjednik crkvene opštine, gospodin Marko Carević, i on će vas se večeras obratiti i on će vas to večeras pozdraviti. Draga braći i sestre, časni oci, pomaže Bog. I ova litija večeras, kao i sve koje su se održavali, su bile veličanstvene. Bile su dostojanstvene, bile su izraz naše borbe, borbe protiv ovog nečuvenog i necivilizacijskog zakona. Draga braći i sestre, ponosan sam na svakog onog koji je večeras ovdje i onog ko nije, a koji mislima sa nama, jer ovo budva odavno nije zapamtila. Odavno budva nije imala složnije ljude i hvala Bogu i hvala onima koji su mislili da će nas razjediniti dodatno. Oni su nas bližili i to je naša snaga. Bez obzira, večeras smo svi jedno, ovo je borba za očuvanje naših svetih crkava. I ovo je poruka svim onima koji misle da baš mogu tako sa crkvama, da neće moći sa nama, jer mi smo branioci vjere, branioci i čojstva, i junaštva, i svega onoga što je gradilo Crnu Goru i ovaj narod na ovim prostorima. Pokazali smo i večeras, draga braći i sestre, da smo dostojni naših predaka. I da večeras na ovim litijama vidimo i mnogo djece i treba da učimo generacije da znaju ko su, odakle su, ko su njihovi korijeni i da smo mi svoji na svojemu i da nema toga ko nas odavde može preseliti ili nas izbrisati gumicom. Dakle, uz nas je naša sveta crkva, naš mitropolit i naša braća i koja ne dozvoljavaju uz ove svete litije da bilo što se desi što bi nas narušilo i našu vjeru i našu crkvu. U to ime želim da ostanemo sabrani, da pitaju me do kada će trajati. Trajat će dokle god bude trebalo, a do kad će vidimo i vidjet ćete, neće dugo trajati. Ovaj zakon mora da se ukine, mora da se sjedne i mora da se razgovara. Jer brat sa bratom mora da sjedne i da razgovara. Makoliko bilo to nekome zaista neprihvatljivo, jer sigurno su naši djedovi zajedno bili, zajedno sjedili, zajedno borbu vodili, jer i pjesma kaže: nije Janko pitao na Mojkovac ko je Srbin, ko je Crnogorac. I draga braćo, i mi to večeras pokazujemo i hvala vam i gledamo se ponovo u nedjelju večer, opet smo ovdje na istom mjestu i živjeli i na mnogaja i mnogaja lijeka.